Jugoslovenski kolač sa višnjama. Ovo je poznat kolač za koji ste verovatno čuli. Najpoznatiji je u varijanti sa jabukama, ovoga puta sa višnjama. Osim jabuka i višanja možete upotrebiti bilo koje drugo sezonsko voće. Možete koristiti i voće iz zamrzivača. Ovaj kolač je ukusan i osvežavajući, a evo šta nam je potrebno. Za pleh dimenzija 30x35, 6 jaja, odvojite najpre belanca od žumanaca, 240 g šećera, 1 decilitar tople vode, 1 decilitar ulja, 240 g brašna, prašak za pecivo, malo soli i kašika sirćeta. Ovo su sastojci biskvita, pošto je potrebno da se on ohladi, prvo njega pripremamo. Umutite belanca, potrebno je da čvrsto umutite belanca, najbolje ih je mutiti u staklenoj posudi, pošto ona ne zadržava masnoću. Dodajte prstohvat soli, 1 kašiku običnog jestivog alkoholnog sirćeta. Kada belanca počnu da formiraju penu, postepeno dodajte šećer. Od pripremljenih 240 g dodajte 2/3 šećera. Ostatak šećera dodat ćemo u žumanca. Pošto biskvit nosi fil od voća, potrebno je da bude dobro ispečen i dobro umućen. Dakle, dobro umutite belanca. Umutite žumanca sa šećerom koji ste ostavili na početku, sa posljednjom trećinom. Dodajte 1 decilitar ulja i 1 decilitar tople vode. U 240 g brašna dodajte 2,5 kašičice praška za pecivo i pomešajte pecivo sa brašnom. Prosejte i postepeno dodajte u žumanca. Može se desiti da vam smesa bude previše gusta i da je teže dodajete u belanca. U tom slučaju dodajte još 1 kašiku tople vode. Kako bi smesa za biskvit bila vazdušasta, potrebno je da postepeno dodajete žumanca u belanca. Dodajte 1 po 1 kašiku i mešajte kašikom, ne mikserom. Dakle, postepeno dodajte i mešajte lagano. Kada ste sjedinili smesu, na kraju dodajte 1 kašiku arome vanile ili vanil šećer. Evo kako izgleda smesa kada je gotova. Količina svih sastojaka je za pleh 30x35. Ukoliko koristite manji pleh, srazmerno smanjite količinu sastojaka. Na dno pleha ili kalupa stavite papir za pečenje, a sa strane ne mažite uljem da bi biskvit dobro narastao. Odvojit ćemo ga nožem kada bude pečen. Izlijte smesu i poravnajte. U rerni zagrejanoj na 200 stepeni pecite 20 minuta. U toku pečenja biskvit će ovako da naraste, a onda da se spusti na odgovarajuću visinu. Čačkalicom proverite da li je biskvit pečen. Topao biskvit potrebno je da odmah izvučete iz kalupa. Ostavite na radu površinu da se hladi, a pleh obrišite ili operite. Prohlađen biskvit vratite u kalup ili u pleh. Ostavite da se potpuno ohladi, a mi prelazimo na pripremu fila sa voćem. Za fil je potrebno kilogram očišćenih višanja, 1,5 litar vode, odnosno vode i tečnosti iz višanja, 300 g šećera, 2 kašičice arome ruma i 3 pudinga od vanile. 1 litar vode i 300 g šećera sipajte u šerpu i stavite na ringlu da provri. Sok koji su pustile višnje sipajte u mericu i vidite koliko je to tečnosti. U mom slučaju to je 2 decilitra. Dodajte ovaj sok od višanja u šerpu sa vodom i šećerom. Pošto nam je potrebno ukupno 1,5 litara tečnosti, treba nam još 3 decilitra, dakle u 3 decilitra vode sipat ćemo 3 pudinga i promešati dobro da nema grudvica. Kada voda sa sokom od višanja provri i kada se šećer otopi, Dakle, čim okrene prvi ključ, dodajte višnje. Ukoliko se ovako formira pena kada ste dodali višnje, pokupite je kašikom. Kada voda sa višnjama počne da ključa, isključite ringlu i dodajte puding. Mešajte neprekidno da vam puding ne zagori. Kada ste dodali puding, uključite ringlu na najmanje i mešajte polako dok ne proključa. Čim proključa, sklonite sa ringle. Po želji dodajte 2 kašičice ruma, a možete dodati i cimet ili samo cimet, a rum izostavite. Topao ili mlak fil, ne vreo, dodajte preko ohlađenog biskvita. Nemojte da sipate odjednom, nego dodajte ovako kašikom ili varjačom. Poravnajte, a zatim malo protresite pleh da se fil lepo izravna. Zatim ostavite da se potpuno ohladi. Preko kolača dodat ćemo šlag, 300 g šlaga. Umutite sa 4 decilitra hladne gazirane vode ili mleka ili mutite prema uputstvu sa kesice. Umesto šlaga možete koristiti slatku pavlaku. Preko ohlađenog kolača dodajte šlag i poravnajte. Možete odmah servirati, secite oštrim tankim nožem. Ovo je pravi letnji osvežavajući kolač. U varijanti sa višnjama meni se više dopada od varijante sa jabukama, koja je inače jako poznata i rasprostranjena kod nas. Možete koristiti i drugo sezonsko voće, a kada nije sezona voća možete koristiti i voće iz zamrzivača. Popis sastojaka ostavit ću vam na strelici ispod videa. Ukoliko vam se video dopao, ostavite like. Pogledajte i ostale recepte sa kanala Lako je kuvati. Inače, na kanalu imate playlistu za kolače sa višnjama. Iskoristite sezonu višanja i pripremite neki od kolača koje vam predlažem. Hvala vam što pratite kanal. Prijatno!